Lijepi pozdrav, počinje još jedna Rijeka TV i to vjerujem u odličnom raspoloženju svih navijača kluba Skantride, budući da su bijeli jučer slavili protiv Osijeka. Na Skantridi je bio Lari Ambrozić. Nakon 90 minuta kiše i teškog terena, Rijeka je sinoć došla do svoje osme ukupno i pete domaće pobjede. Ovoga puta bili su bolji od Osijeka s 3-1. Rijeka je već nakon 24 minute golovima Brezovca i Cesarca vodila s 2-0. Ubrzo je Zubak smanjio na 2-1. Konačan rezultat postavljen je u 87. minuti prekrasnim pogotkom Cesarca i slobodnog udarca. Jedna od bitnih pobjeda u ovoj sezoni, pošto su nam i ostali rezultati išli na ruku. Utakmica bila izuzetno teška, poznavajući Osijek kao jednu ekipu koja ima jednu najbolju obranu u ligi. Utakmica bila i sama po sebi teška zbog terena, ali mislim da smo zasluženi pobjedili. Stavili smo dobro na terenu cijelu utakmicu, borili se i treba puno čestitati ovim prekrasnim navijačima koji su došli u ovako velikom broju po ovoj kiši i stvarno oni su naš 12. igrač i jako je lijepo igrati u ovakvom ambijentu i stvarno i kad je teško idemo još 200% više i puno im hvala na svemu tome. Vidno sreta nakon jučerašnje utakmice bio je domaći strateg. Osim pobjede, Rijeka je konačno nakon dugo vremena spojila 90 minuta kvalitetne i borbene igre. Ekipa danas izgledala na jednom visokom nivou i nekako se cijelo vrijeme sjećala u zraku da smo kompaktni. Nekako ne samo u igri nego u zajedništvu. Jednostavno smo onda pronašli put do pobjede ovako dobrom utakmicom. Na kraju taj treći gol u pravo vrijeme da nekako zaokruži priču na pravi način. Svoje prve značajnije minute uslijed ozljede Čuline u 20. minuti skupio je Andrea Mutombo. Pobjedili smo, to je dobar osjećaj, borili smo se cijelu utakmicu i pobjeda je stigla potpuno zasluženo. Imali smo nekoliko prilika za povećati vodstvo, no sreća nije bila na našoj strani. Unatoč pogotku mi smo nastavili i dalje napadati, nismo se branili. Kako sam zadovoljan svojom igrom, to nije bitno, najvažnije je da je momčad pobjedila. Sinoćnom pobjedom Rijeka je došla tek na bod zaostatka za drugim Hajdukom. Sljedeća utakmica na rasporedu već ove subote kada Rijeka dočekuje Inter. Idemo se okrenuti Interu koja nam je sljedeća utakmica, koja nam je bitna, ali ako tu uzmemo, ako pobjedimo, mislim da smo na pravom putu. Moramo uzimati bodove da bi izborili Europu. Nama je cilj da budemo u Europi, ali sada smo i bod do drugog, znači odličan posao smo napravili. Sljedeću utakmicu opet moramo ići na pobjedu, ali moramo biti pravi kod do sada i bit će sve super. Do kraja jesenskog dijela prvenstva ostalo je 3 kola. Nakon Intera Rijeka putuje na Poljud, a zadnje 19. kolo prije stanke dočekuje Slaven Belupo. Sve je otvoreno, tako da prvenstvo još puno je, znači do kraja, drugi dio prvenstva igra ono što ja baš ne volim, ti 13 kola, di ti broj, stavlju se vaći da može igrati dva puta s Hajdukom, jedan put Dinamo, jedan put s Hajdukom, ali pitanje kakva će biti domaćinstvo, tako da ništa, moramo ostati gore i pokušati kroz prvenstvo napraviti sve da igramo dobro i da ostanemo na vrhu. Mjesec studeni uprava Rijeke posvetila je onim najmlađima. Ovoga puta na centralnoj tribini Kišne Kantride smjestili su se osnovnoškolci iz Fužina te školarci iz Lića i Vrata. Svojim glasnim navijanjem definitivno su opravdali poziv Rijeke. A kako bi im put od Gorskog Kotara do Kantride bio što udobniji, pobrinuo se službeni autoprijevoznik Jure. Meni predstavlja jedno zadovoljstvo koje inače ne bi radio ovo. Ja s njima već živim evo sada 6-7 mjeseci od 4. mjeseca konstantno i uživam u tom poslu i omogućavam koliko god mogu sa svojim autobusima i sa svim da bi pomogli. Puno češće gosti Jurinih autobusa su bijeli prvotimci. Ovi igrači su fenomenalni, nema nikakvih zahtjeva, toliko je putovanje, niti ne znam uopće da ih imam u autobusu, evo iskreno. Oni odrade svoj posao, odmaraju i nakon toga nema nikakvih problema. Izuzev utakmica koje završe porazom, ispunjavanje glazbenih želja sastavni su dio atmosfere na povratku kući. Ima želje Miše Kovača i to im je ono što stalno traže i udovoljavamo ih koliko god možemo i normalno, ovisi o situaciji, o raspoloženju, tako i traže. Stadion Kantrida je proteklog tjedna ugostio sve najbolje što hrvatski nogomet može pružiti. Tako se barem najavljivala revijalna utakmica između hrvatske reprezentacije i selekcije HNL-a, koja je podnos tjena ipak privukla mali broj gledatelja. Oko 3000 posjetitelja stadiona Kantrida pratilo je dugo najavljivani susret u kojemu su hrvatska reprezentacija i selekcija domaće lige odigrali bez pobjednika 1-1. Oni su bili, ja mislim, malo više motiviraniji od nas i
Pa vidjeli smo dobrih akcija i dva dobra gola i mislim da ovi ljudi koji su došli da mogu biti zadovoljni u taktici. Htjeli smo stvarno nešto napraviti da se dečki pokažu, znači motivacija bila na visokom nivou. Znači, vidjeli ste utakmicu, bila je prilika sa jedne i sa druge strane, tako da mogu biti svi zadovoljni. Mislim da smo, ajmo reći, prvo polovremeno loše odigrali i mislim da su zasluženo poveli sa 1-0 i ajmo reći da su ostali u drugom polovremenu, ovi koji su ušli puno bolje pokazali, dosta su ušli čvršće, pokazali su da neki zaslužuju dresa hrvatske reprezentacije i drago mi je. Znali smo protiv kog igramo i jednostavno smo mi u slačionici dovolili pre utakmicu da ćemo dati sve od sebe, pokušati igrati što bolje nogomet i da ostanemo pošteni prema sebi. To se na kraju tako ispunilo i završilo je jako dobro za nas. Za reprezentaciju je svoj prvijenac zabio Samir, dok je selekciju prve lige u vodstvo doveo Kramarić. Drago mi je prisustvovati ovakve utakmice, pogotovo protiv reprezentacije. Naravno znamo da su oni u top 10 na svijetu, tako da sasvim sigurno nije jednostavno ni igrati protiv njih, iako moramo biti zadovoljni svakim utakmicom i mogu reći da smo vrlo zrelo odigrali, pogotovo prvo poluvrijeme. Prvo poluvrijeme za izabranu vrstu domaće lige odigrao je i nogometaš Rijeke Damir Krajlah. Mislim da je reprezentacija imala veći posjed, dajmo reći da smo mi bili konkretni u nekom dijelu s tim pogotkom. Mislim moje da smo pokazali puno i sigurno da na svakoj takvoj utakmici, ako se bude u budućnosti održavalo, da trebamo dati sve od sebe, da to je jedini put da nas dovede, ajmo reći, tamo gdje i želimo. A vrata hrvatske reprezentacije su otvorena svima, tako je barem obećao izbornik Štimac, koji je revijalnu utakmicu odigranu bez ključnih igrača i uz prisustvo malobrojne publike ipak proglasio punim pogotkom. Koliko god često puta mnogi znaju podcjenjivati i rad u hrvatskim nogometnim klubovima i druge stvari. Ti hrvatski nogometni klubovi već 20 godina daju igrače za hrvatsku nogometnu reprezentaciju na koju smo toliko ponosni. No hoće li susreti ovakve vrste postati tradicija u hrvatskom nogometu, ostalo je visjeti u zraku. Bogati nogometni tjedan na Kantridi zaokružili su kadeti i juniori Rijeke koji su igrali protiv Dinama. Zagrebački Modri će riječko gostovanje pamtiti po dvije pobjede. Posebno uvjerljiva pobjeda Dinama bila je ona u kadetskoj konkurenciji. Vodeća momčad prvenstva igračima trenera Renata Pilipovića mrežu je zatresla čak 7 puta, a počasni gol za bijele postigao je Jović. Do bodova nisu uspjeli stići niti njihovi stariji kolege, koje su u puno zanimljivijoj utakmici Zagrebčani sladali 2-1. Igraš protiv 10 reprezentativaca, samo jedan nije. I iako ovoga smo, čini mi se, čak i bili favoriti neovisno o tome. Međutim, prvo poluvrijeme je dosta loše, drugo poluvrijeme je dobro i zapravo mislim da je možda najrealniji ishod bio novi. Realni ishod bila bi i pobjeda domaćina da je kapetan juniora Rijeke Florijan Fumić realizirao 100% priliku početkom drugog poluvremena. Kod rezultata 1-1 išao je sam na vratara, to nije zabio, odmah sljedeći napad smo dobili gol. Tako to bilo. Negativan niz kadeti i juniori Rijeke nastavili su ovaj vikend u Zagrebu, gdje su doživjeli poraze od istoimenog domaćina. Bijeli su u dvije utakmice pali bez ispaljenog metka. Kadeti su izgubili 1-0, a juniori su po loptu u mrežu morali ići čak 3 puta. Kadeti trenutno drže 9. mjesto na prvenstvenoj ljestvici, a juniori su pali na poziciju broj 5. Hoće li promijeniti trend poraza od zagrebačkih momčadi, Riječani će pokazati već ove nedjelje, kada na Kantridi gostuje Lokomotiva. Za sami kraj emisije pripremili smo vam kratki razgovor sa dobrim duhom Riječke slačionice, Matom Neretljakom. Uživajte! Počet ćemo s jednim banalnim pitanjem. Koliko si visok i koliko si težak? Visok sam 192, a težak 188 kila. Evo, dosta ovih nogometnih kroničara, ali i gledatelja te nazivaju stupom Riječke obrane. Pa kako to kad doživljavaš kad te neko naziva stupom? Stup, jel, samo po sebi ima više značenja, međutim u nogometnom značenju to je jako pozitivna stvar, jako dobra. Ja se nadam da će opravdati to njihovo, jel, što oni govore za mene. Mislim, svaki igrač od nas daje sve od sebe, tako i ja, a sigurno da mogu bolje i zahvaljujem se na tim lijepim riječima što me tako nazivaju. Dobro, trenerovo povjerenje si svakako zaslužio, čim igraš neprestano, tako da vjerujem s te strane da si barem zadovoljan. Pa jesam, ali uvijek postoje ono može bolje, rezultat može bolji. Prvi ja kao pojedinac moram gledati prvo od sebe, onda kad ja dam više da će i drugi, tako da
ali sve u svemu na dobrom sam putu. Iz tvojih riječi da se onako laički zaključiti da poslije igračke karijere bi mogla uslijediti ona trenerska, dosta ti to onako stručno objašnjavaš. Jel tako djeluje? Pa ništa, ja ću, jel, igrat ću, imam ugovor ovdje 2 godine, pa ću vidjeti poslije toga šta će biti, prvenstveno radi zdravlja. Ako je čovjek zdrav, ako može igrat će, ako vrijedi igrat će, jel, ako ne vrijediš, džabe ti, ako ti hoćeš, a drugi te ne žele, a nakon tog ću svakako ići trenere, to je jedan put, normalan put, aj, tako rečeno. Ali posjedit ćeš vjerovatno, trenerski posao vjerujem da je stresniji nego ovaj igrač, kad si igrač samo na sebe misliš. Pa dok sam bio mlađi mislio sam da je trener biti puno lakše, međutim sad što ulazim sve u ove zrelije godine vidim da je igrač biti najlakše. Dođeš na trening, odradiš ono što drugi traže od tebe, a trener to je složeno, jako komplicirano. Do sad mi je kosa ovako uvijek ista, vjerojatno neće biti tako. Kako ti se sviđa grad Rijeka? Ima svoje pluseve i minuse. Jedan minus, moram biti iskren, to je kiša. Jako česta kiša, evo, od ove Učke, tako kažu, ali geografski položaj Rijeke je jako, jako dobar. Sve je blizu i druge države, i metropola, Dalmacija, tako da sam zaista presretan ovdje. Spomenuo si minuse, ali jedan plus je svakako riječka publika, vjerujem da će se s tim složiti. Jedna od brojnijih od svih hrvatskih navijačkih skupina. Kako da ne, to je zbilja prekrasno, evo, recimo utakmica reprezentacije, koja je ovdje gostila protiv HNL-a, ja moram biti iskren, više bude publike na našoj prvenstvenoj utakmici, ja im se toplo zahvaljujem na tim i siguran sam da će biti još u većem broju zato što će Rijeka biti bolja. Zna se što publika ono najviše cijeni, tako da i tebe su uglavnom svi zavoljeli, maksimalna požrtvovnost, borbenost na terenu. Pa to je jedna normalna osobina od igrača koji mora dati. To je recimo kao da imaš u ugovoru, moraš se boriti i dati sve o sebe, da bi zaradio plaću. Ja dajem to, naravno, uz to moraš se pridržavati onog što trener traži od tebe, jer trener je ipak boss i šef taj koji zahtijeva od svakog igrača nešto drugačije. I ako to radiš, mislim da svaki normalan čovjek da će te voljeti. Dosta često se znaš onako kod nekog prekida zaletiti prema nekom svom suigraču i nešto onako mudro savjetovati. Kako to suigrači prihvaćaju? Pa dosta dobro, nikome nije, jel? Stirao onu stvar ili tako, nastavim biti pozitivan prema njima, pogotovo prema mlađim igračima. Reprezentacija je za tebe završena priča, tebe čak nisu zvali novu selekciju HNL-a, no vjerujem da je to bilo jedno lijepo iskustvo, nekih 10 utakmica si uspio odigrati. Pa da, sigurno, ja sam bio sretan što sam mogao biti na Europskom prvenstvu u Portugalu, jer to je već dano, 2004. godine. Bio je jedan ciklus, procedura, jedna normalna, vjerojatno bi bio tamo i više da nisam otišao gdje sam otišao u Aziju. Međutim, ja sam tamo našao svoju sreću, zaista napravio sam po meni sad kad gledam jedan odličan potez, a sad, mislim da me zovu, ja bih rekao naravno da ću igrati. Ima mlađi igrača, prioritet su drugi igrači, ja im želim sreću, ja sam veliki navijač hrvatske reprezentacije i želim da odemo u Brazil. I uspio si zabiti jedan pogodak, točno se sjećam te utakmice, prijateljska čini mi se da je bila protiv Njemačke, proslavio si ga kao da je finale svjetskog prvenstva. Pa jasno, to je jedan od razloga je taj što sam ja uvijek težio tom da idem u Njemačku igrati. Put me odveo na drugu stranu i bio sam jako sretan što sam njima zabio gol. I to mi je najsretniji gol sigurno u životu, iako je jedan u reprezentaciji, ali vrijedan. Poštovani gledatelji, hvala što ste i danas bili s nama. Ostanite uz naš program jer slijedi sportski talk show Orlando, a nakon toga je emisija Tribina HR. Mi se vidimo za točno tjedan dana. Do tada, lijepi pozdrav.